Nakon uspješne sezone te treće uzastopne titule prvaka Hrvatske, okupili su se u velikom broju čelni ljudi stonoteniskog kluba Libertas Marin Color, igrači, simpatizeri, ali i oni na kojima klub gradi temelje. Najvažnije, kako su tijekom skupštine istaknuli, klub je stabilan, a želje i volje kod novog starog predsjednika ne nedostaje. Ja gledam da je pred nama ne svjetla budućnost, nego neka dijamantna budućnost. Svima bi se htio zahvaliti, stvarno, od najmlađih kategorija do A selekcije. Posebno također i, što je Damir rekao, B selekciji. Posebno mislimo raditi na omasovljavanju, tako da se kreće prema školama i prema tome da u tome nekako krećemo puno intenzivnije. E sada, tu nas naravno limitira prostor, ali imamo ideje na ovaj ili onaj način dok ne dođe ta neka najavljena nova dvorana. Potvrdu kako dubrovački klub može još puno toga napraviti, jasno je istaknuo igrač Miho Simović, koji se osvrnuo i na bivšeg predsjednika Marinka Matulovića. Počasni doživotni predsjednik kluba, kratak i jasan, nakon održane skupštine. Uvijek realno prikazuju sve naše uspjehe i nada se da će to i u budućnosti raditi. Evo na kraju, naravno, htio bih se zahvaliti gosparu Marinku koji evo uz ovaj cijeli oporavak i sve što je proživio, sve što znamo što ga je dopalo u zadnjih godinu i po, i dalje cijelog sebe daje u ovaj klub. I evo gospar Marinko, ja znam da titule pomažu u oporavku, tako da mogu jedino obećati da ćemo se potruditi da ih donesemo što više. Lijepe riječi s optimizmom za već sljedeću sezonu uputili su iz Dubrovačkog saveza športova i grada Dubrovnika. Što reći, naravno, kao Dubrovački savez športova vi ste jedna od perjanica naših klubova i samo tako nastavite. U vremenu koji pred nama ćemo još i više sudjelovati i pomagati rad kluba i da ćemo barem dio od onoga što je bilo obećano kao povećanje sredstava za klub, da ćemo biti u mogućnosti do kraja godine i realizirati. A vama svima, prije svega mladima, i to je odlično da zapravo idete na širenje baze. Širenjem baze ćete zapravo stvoriti mogućnost za nove perspektivne igrače koji će donositi nove rezultate. Na kraju dodajemo kako održana i dodjela nagrada za najuspješnije momčadi i pojedince 45. prvenstva Dubrovnika u stolnom tenisu. Prvo mjesto ove sezone osvojila je momčad Dr. Čolić, Marko Venjer je najbolji igrač lige, dok su Filip Mikulić i Ante Jupek najuspješniji par ovogodišnjeg prvenstva.